Za početak očekivao sam od njega kao, a tako nam je predstavljen od strane Plenkovića kao jedan ugledan ekonomski stručnjak, da je u četvrtak kada je preuzimao dužnost bio u stanju dati konkretan odgovor na konkretna pitanja. Očekivao sam od njega stav. A realnost je da se on kao čovjek koji bi trebao preuzeti Ministarstvo financija primjerice zalaže za porez na nekretnine, ali ga Plenković dovodi u red. I onda cijenjeni gospodin Primorac kaže, ja imam svoje mišljenje, ali ako se ono ne slaže sa Plenkovićem, a bože moj, Plenković je šef i ja ću raditi kako mi šef kaže. Dakle, ne očekujem apsolutno ništa. Već prvi dan je pokazao da neće donijeti ništa novo i ništa dobro. U trenutku kada se Hrvatska nalazi u jednoj najtežih ekonomskih kriza, čovjek koji je trebao držati kormilo je to kormilo napustio, prepustio da odemo Bog zna gdje. Vidjeli ste Filipovića. Preuzeo je, predstavljen nam je, a svi znamo kakav je, predstavljen nam je kao ogroman stručnjak prije nekoliko mjeseci. Što je napravio iz domene Ministarstva gospodarstva da olakša primjerice poduzetnicima nošenje sa inflacijom? Ništa. Samo isključivo se koncentriraju na cijene goriva.